dosadašnjim koalicijskim partnerima odlučili smo da je zapravo za ostvarivanje ova tri cilja bolje, to jest da je najbolje, da ne idemo u veliku predizbornu koaliciju koja uključuje i SDP. Ima više razloga za to. Znači, ono što se pokazalo prije svega jest da, kao prvo, treba reći da je to više fair prema biračima, jer onda birači mogu izraziti svoje preference na izborima za zastupničko mjesto u gradskoj skupštini i bez ikakvih predizbornih koalicijskih pregovora koji bi utjecali na to koja će stranka dobiti koliko mjesta u skupštini. To će se na neki fair način onda definirati odnos snaga u gradskoj skupštini za postizbornu suradnju koja je naravno nužna i koja nema alternativa. I naravno da ćemo i spremni smo na suradnju sa cijelom oporbom od centra prema lijevo i prije izbora i poslije izbora. Što se tiče suradnje prije izbora, mi ćemo se držati onoga što smo već dogovorili na ovim sastancima, a to je tko god uđe u drugi krug protiv Milana Bandića, a da je iz oporbe centra prema lijevo, da ga se podrži. Ako to ne budem ja, ja ću podržati bilo kojeg drugog kandidata ili kandidatkinje od centra prema lijevo koja uđe u drugi krug protiv Milana Bandića. To sam rekao danas, to sam rekao i prije nekoliko mjeseci prije nego što su ankete ikakve uopće napravile. Ja se toga mislim držati i očekujem da se onda i drugi kolege iz oporbe toga drže. Osim postizborne suradnje među oporbenim strankama, znači mi moramo, ali moramo promijeniti model upravljanja grada. I upravo i ovo zapravo mislim da je više fer prema biračima, da glasaju za stranke koje su, kojima žele dati svoje povjerenje, da prema tim preferencijama se naprave odnosi unutar gradske skupštine i formira se nekako i onda se krene u postizbornu suradnju. Tako da, iz te perspektive mislimo da je to i više fair prema svim biračima. I da će više birača slušati biračima. Tako da, postizbornoj suradnji ja ne vidim da postoji ikakva alternativa i mi smo na to naravno otvorili. I zato baš ove neke sada optužbe da će doći do rata u kampanji, ja ne mislim voditi nikakvu negativnu kampanju prema